što me krešo Mirka gori doli kada nešto opipao. Ništa se ti ne boj. Zašto sam ja ovdje? Živjeli. Kao Tomaše, kućo stara, kako se, a? Mile. Evo, mlade. Bravo, evo nas. Ima Vile. Bravo. Bravo, bravo. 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 Vidimo maka, vidi što svi kraz. Bravo, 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 bravo. Da te vidim, Andrija. Zadnji put di ja si ovdje s vojskom. Kako s Andrija? Ma nemoj to oko matere. Kako djeca? Andrija, kako ti? Bravo, dragi, bravo. Sretan čas, Andrija, kad ti ovdje. Odbi, odbi. Kad te gledam kada me sunce grije. Lipi ljudi. Aj, daj da nazdravim baš. Živi, izdravi, svi. Živi. Dobro došao, Andrija. Šta Vučo, kako si? Basti prva. Ode. Dobra. Čuj.